Gospođo Marta? Luce, slušaj me sad dobro. Ne smiješ nikoga pustiti u kuću, ali nikoga. Je li jasno? Jasno, ali... Nema ali. Napravi kako sam ti rekla. Naravno, samo... Samo što? Voljela bih znati što se događa. Ne moraš o tome brinuti. Gdje je Mila? U svojoj sobi. Marta! Marta! Javi se! Cure moje, neće ona izaći. Luce? Gdje je Marta? Gospođa Marta je otputovala na neko vrijeme. Kako mislite otputovala? Otputovala je.